Zbog odluke kojom se zabranjuje promet kroz Splitski Marjan, pobuna više stotina vlasnika kuća, ali i zemljišta. Usvoji li gradsko vijeće takvu odluku, treba će im vinjete, a mnogi ih neće moći dobiti. Dragana Eterović ima detalje. Stari i nemoćni poput ove gospođe teško će doći do zdravstvene skrbi, upozoravaju stanari s Marjana. Evo, ovdje će biti rampa. Rampa bi trebala biti postavljena nakon ulaza na plažu Kašuni, ali stanari i vlasnici zemljišta na Marjanu tvrde nećemo moći do svoje imovine. To znači da ja ne mogu ništa, a morat će nositi ono ko što ste vidjeli malo prije da je nosim. Pa neka dođe gospodin Ivošević, pa neka on nju prinosi ako bude tilo. Ovo nema nigdje na svijetu. Znači, Marjan će postati jedino zaštićeno područje u kojem jedino stanovnici neće moći ući. Dok će svi drugi turisti, taksisti, vlakići, svi će normalno prolaziti. Ako odluka prođe gradsko vijeće, plan je da vinjete za prometovanjem ovom cestom izdaje javna ustanova Park šuma Marjan. I danas oni imaju jednu vrstu vinjeta. To će javna ustanova odrediti ko će imati koje pravo, u kojem osnovu. No vlasnici zemljišta tvrde da je četvrtina površine Marjanske šume u privatnom vlasništvu i pripada splitskim težacima. Vlasnici ne moraju kupovati, ne bi smjeli kupovati ulaznice, jer vinjete su de facto ulaznice u zaštićeni prostor. Zašto bi vlasnik kupovao vinjetu za ulazak u zaštićeni prostor, jer vlasnici u Nacionalnom parku Krka ili Plitvička jezera kupuju ulaznice za ući na svoje vlasništvo privatno. Iz grada kažu na Marjanu ima oko 100 bespravnih graditelja koji vinjete neće dobiti. Svaki stanar, pri tom mislimo na ljude koji imaju legalne kuće, koji su legalno izgradili, imaju svoje vlasničke listove i tamo žive, moće proći naravno bez ikakvih problema. Vjerujem da se bune onih par pojedinaca koji su radili kazneno djelo bespravne gradnje u zaštićenom području. No većina stanara tvrdi da pokušava već godinama bezuspješno legalizirati svoje domove. Split je mogao odlučiti i mogao je riješiti, isto kao što je grad Zagreb riješio pod Sljemensku zonu, kako da nas legalizira. Međutim, oni to ne žele jer nas žele raseliti. Ja imam legalizirano od 68. točno 36 kvadrata. Ostalo je nadograđeno nekih 30 kvadrata. Znači, to je nelegalno, ajmo reći. E sad, podnijeli smo zahtjev za legalizaciju već koliko ima godina, od 2013. Do danas nemam odgovora. Promet iza rampe iznad plaže ići će samo uz vinjete, ali do Kašuna će se moći vozilima. No i to je ograničeno jer kad se popune parkirna mjesta na plaži i tu će se rampa zatvoriti.